Ovako, zovem se Melanie Kvesić, po zanimanju liječnica, evo i roditelj. Znači, ovdje smo na mostu, nikakva udruga, nikakva politička stranka, čisto nezadovoljni što naša djeca polaze kasnije u školu, znači u prvom mjesecu. Raspitali smo se, jeli, preko učitelja, preko psihologa, pedagoga, koliko je to dobro, mislili smo možda je to tako treba biti. I onda saznamo da je ipak narušena kvaliteta školovanja. I umjesto 35 nastavnih tjedana, djeca idu 20 nastavnih tjedana. U knjižice se navodno upisuje da polaze u rujnu, a ne polaze u rujnu, nego sredinom siječnja, neka čak i krajem siječnja. I često puta znamo i koliko su ta djeca bolesna i nema ih na nastavi, ali po više tjedana, pa se pitamo kao roditelj koliko uopće ta djeca idu u taj prvi razred. I imamo evo podršku, dolaze roditelji, kažu jesmo zato, naravno da polaze u 9. mjesecu. Ima i roditelja koji podržavaju prvi mjesec, kažu lakše mi je radi prijevoza. Ja kažem, i meni je lakše pola godine vozati dijete nego cijelu školsku godinu, ali ne mislim tu prvenstveno na sebe, nego ipak na to dijete da, da nije opterećeno, da je rasterećenije, jer znamo svi je li nešto lakše naučiti u 9 mjeseci ili strpa to nabiti u 4,5 mjeseca ili čak i kraće. Eto, zato smo tu najviše, znači tu smo radi svoje djece.